Prije svega osobita mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti saborskog zastupnika i predsjednika županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Peru Ćosića, također župana ovdašnjeg i budućeg mog prijatelja Danijela Marošića, koji će i u narednom četverogodišnjem mandatu biti župan Brodsko-posavske županije. Pozdravljam kolegicu Mariju Mihaljević, moju zamjenicu, kandidatkinju za zamjenicu. Pozdravljam sve nazočne predstavnike medija, kolegice i kolege iz Hrvatske demokratske zajednice, naravno i simpatizere Hrvatske demokratske zajednice, kao i sve sugrađanke i sugrađane Nove Gradiške. Evo, dragi prijatelji, pripala mi je čast da budem kandidat Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnika grada Nove Gradiške. Smatram da sam svojim dosadašnjim radom, svojim dosadašnjim aktivnostima, stručnošću, poznavanjem materije u politici i na lokalnoj razini, dakle grada Nove Gradiške, i na županijskoj razini, s obzirom da sam tri uzastopna mandata član županijske skupštine Brodsko-posavske županije, a u zadnja dva mandata i predsjednik kluba vijećnika HDZ-a, dokazao se kao osoba koja voli ovaj grad, koja se bori za ovaj grad i koja stvara sve preduvjete da se u ovom gradu bolje i kvalitetnije živi. U svojem predstavljanju ove kampanje prije svega moram reći da ću voditi afirmativnu, konstruktivnu kampanju koja je utemeljena na programu Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice za mandatno razdoblje 2021-2025 i sa sinergijskim djelovanjem sastavnica vlasti na županijskoj razini i na nacionalnoj razini. Naglasak u kampanji ću dati na otvaranje novih, dobro plaćenih radnih mjesta te unapređenje komunalne i društvene infrastrukture, te učiniti Novu Gradišku poželjnim gradom za život i rad sadašnjih generacija, a poglavito mladih generacija i generacija koje dolaze. U kampanji ću promovirati 10 prioritetnih programa i to unapređenje poslovne i investicijske klime i stvaranje uvjeta za nova, kvalitetna i dobro plaćena radna mjesta te osnivanje gospodarskog vijeća grada Nova Gradiška. Radit ću na unapređenju poslovne i investicijske klime i na partnerskoj suradnji sa ključnim tvrtkama te malim poduzetnicima i obrtnicima na stvaranju uvjeta za otvaranje novih radnih mjesta, a zato su potrebne efikasne gradske službe i gradske tvrtke. Poznato vam je da u zadnje 4 godine u industrijskom parku je samo jedna nova tvrtka došla, jedan novi stanar, što je zaista jako malo, a isto vam je poznato da je se u protekle 4 godine promijenilo isto toliko direktora industrijskog parka. Što to govori? Da politika koja treba tvoriti kadrovske i ostale uvjete nije djelovala na pravi način. Nekome dati priliku i nakon 6 ili 8 mjeseci ga smijeniti, što to znači? Ili je nesposoban taj koji je imenovao ili izabrao direktora, ili je nesposoban direktor. 4 puta pogriješiti, to je ipak puno. Drugo, za izgradnju hladnjače za skladištenje voća i povrća u industrijskom parku Nova Gradiška kao potpora poljoprivredno-prehrambenoj industriji. Ovaj prioritet se naslanja na traženja poljoprivrednih proizvođača sa područja bivše općine Nova Gradiška, jer je izgradnja hladnjače uvjet da bi svoje proizvode mogli cijele godine plasirati na tržište. Treća točka programa prioriteta je izgradnja precrpne pumpne stanice u Ljupini i nastavak izgradnje kanalizacije u Ljupini. U Ljupini je djelomično postavljena i stavljena u funkciju kanalizacijska mreža 2008. i 2009. godine, kad sam ja bio gradonačelnik Nove Gradiške. Međutim, kanalizacija nije završena do kraja od onda, jer nije izgrađena precrpna pumpna stanica čije stavljanje u funkciju je preduvjet nastavka izgradnje kanalizacije. Dakle, u toliki niz godina vlast nije uspjela odraditi nekoliko kilometara kanalizacijske mreže i postaviti precrpnu pumpnu stanicu, što dokazuje ili pokazuje samo jedno i treba se pitati da li su žitelji Ljupine građani drugog reda, da nemaju kanalizaciju, dok se u
centru grada grade građevine, ne znam za koga i ne znam za što, ali znam u čijem interesu. Četvrta, rekonstrukcija i nadgrivanje gradske tržnice. Svakom posjetitelju tržnice je jasna potreba rekonstrukcije i bar djelomičnog nadgrivanja tržnice radi zadovoljavanja minimalnih sanitarno-tehničkih i higijenskih uvjeta te uvjeta za rad prodavača. Peto, izgradnja novog dječjeg vrtića, to vam je svima poznato, kapaciteti postojećih dječjih vrtića u Novoj Gradiški nisu dostatnog kapaciteta, te više od 50 djece čeka red za korištenje vrtića. Šest, izgradnja staračkog doma koji bi bio u vlasništvu jedinice lokalne samouprave. Grad Nova Gradiška nema starački dom u vlasništvu jedinice lokalne samouprave, postoje samo privatni domovi, a poznato vam je da odjel palijativne skrbi u bolnici Nova Gradiška i palijativne skrbi u bolnici na Strmcu nisu dostatnog kapaciteta, pa već sada idu predbilježbe budućih korisnika u postojećim staračkim domovima u privatnom vlasništvu. Sedma točka, rekonstrukcija gradskog groblja i uređenje gradske mrtvačnice uz novu regulaciju prometa. Groblje je mjesto posebnog pijeteta ispraćaja naših voljenih. Mrtvačnica je zapuštena i djeluje kao ubožnica, a za vrijeme sahrana ne vodi se računa o dostojanstvu ni živih, a kamoli mrtvih. Loša je regulacija prometa i nema dovoljan broj parkirnih mjesta, značajno je otežan pristup groblju i mrtvačnici. Prostor ispraćaja nije natkriven, a sam obred ispraćaja prekide cestovni i željeznički promet. 8. Izgradnja azila za životinje. Osviješteno društvo kojem težimo vodi brigu o napuštenim životinjama i njihovom udomljavanju, kao i o kućnim ljubimcima koje vlasnici nemaju gdje ostaviti kada idu na godišnji odmor. Izgradit ćemo azil za životinje jer brigu o ljudima treba pokazati i tako da se brinemo o njihovim ljubimcima. 9. točka. Dogradnja Kulmirove galerije sa čuvaonicama za muzej te realizacija stalnog postava muzeja. Projekt obnove muzeja pokrenut je 2008. i 2009. godine. Pokrenuli smo ga gospođa Marija Mihaljević i ja, kad sam bio gradonačelnik, a kada je ministar bio gospodin Biškupić, ako se ne varam, kada smo uspjeli realizirati i dobiti značajna sredstva za uređenje muzeja. Međutim, to je bilo dostatno za samo prvu fazu izgradnje, koja je trajala, vjerovali ili ne, do 2016. ili 2017. godine, a sada nam predstoji pokušati od resornog ministarstva i preko evropskih fondova doći do sredstava za izgradnju druge faze rekonstrukcije muzeja. 10. točka, posljednja u ovim prioritetima, ali nikako ne manje važna, je uspostavljanje kontakata s potpisnicima povelje o uspomeni na herojski podvih Rudolfa Perešina. Povelja je potpisana 25.10.2008. godine, ja sam ju potpisao kao gradonačelnik Nove Gradiške, te je u Novoj Gradiški održan jedan susret izaslanstava potpisnika povelje s predstavnicima braniteljskih postrojbi HV-a i obitelji pokojnog gospodina Perešina, a s ciljem spomena na vrijednosti koje je iskazivao svojim herojskim činom pokojni Rudolf Perešin. Ovo je, poštovani, samo 10 prioritetnih točaka iz opsežnog programa Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice za grad Novu Gradišku. Iz ovih 10 točaka, naravno, vidljiva je naša želja, naša inicijativa, naša volja za brigom za svakog čovjeka od dječje dobi pa do staračke dobi. To sve možemo ostvariti jedino pomoću vas, dragi sugrađanke i sugrađani, i smatram da ćete 16. svibnja ove godine dati glas programu Hrvatske demokratske zajednice Nova Gradiška i meni i mojoj zamjenici kao kandidatima na listi za gradonačelnika odnosno zamjenika. I na kraju, moram spomenuti možda još dvije točke koje ću svakako nastojati realizirati
u prvoj godini mandata, a to je smanjenje stope prireza na porez na dohodak. Vama je poznato da u Novoj Gradiški plaćamo 12% prireza, recimo u Slavonskom Brodu 6%, u Požegi 7%, u Našicama 8%. Zašto? To je realno pitanje koje postavljaju naši građani. Smatramo da i smanjenjem stope možemo osigurati dovoljno prihoda za grad Novu Gradišku, za sve razvojne programe, ali na rashodovnoj strani moramo biti vrlo racionalni i vrlo štedljivi. Tako ćemo uravnotežiti proračun, a nećemo raditi veliki broj rebalansa i izvršenja proračuna od 47-52% itd. Napominjem samo da sve ono što sam napravio u mandatu od 13-14 mjeseci sam napravio u vrijeme kada nije bilo europskih fondova, u vrijeme početka recesije, jer znate svi vi da je 2008. godina ostala zapravo na rubna i kritična godina kada je na europskoj sceni i svjetskoj sceni krenula recesija. Naravno, u daljnjem tijeku kampanje, dakle na tiskovnim konferencijama i svom predstavljanju moje kolegice Marije, mi ćemo do u detalje razraditi naš program koji će biti vidljiv na našim stranicama, moći ćete pratiti naša izlaganja. Dakle, ovo je samo jedan sažetak koji će nas voditi do, nadam se, pobjede u prvom krugu. Možda bi trebao reći još samo jednu rečenicu vezanu za gospodina Grgića, a to je spomenuo i cijenjeni saborski zastupnik. Dakle, on ima status osumnjičenika, što je činjenica nepobitna. Dakle, ja kao kandidat za gradonačelnika ni u kom slučaju neću svoju kampanju graditi na toj činjenici, jer sam pravnik i znam da postoji presumpcija nevinosti, znači svatko je nevin dok mu se ne dokaže krivnja. Međutim, gospodin Vinko Grgić ima moralnu i političku odgovornost. Zašto je ovaj grad doveo na ovako niske grane? Zašto pijemo vodu iz azbestnih cijevi, a imamo vodoskope? Ja ću vam reći zašto. Zato što se, kad se azbestna cijev zamijeni u cijevi koje treba, ona se zakopa u zemlju i ne vidi se. A vodoskop se vidi i to je čisti populizam najniže kategorije i to naši građani moraju znati. Moraju znati da ćemo se brinuti za njim, ali na jedan kvalitetan, ispravan, pošten način, bez lisičina na rukama. To ja neću priuštiti svojim sugrađankama i sugrađanima, u to budete sigurni. I na kraju, zaista na kraju, jer moji su roditelji prosvjetni radnici, ja sam izgleda baždaren na govorenje u 45 minuta, ali neću, evo sam ću reći da ovoga Novograđanima, svojim sugrađanima, nudim realan optimizam. Jer, iskreno rečeno, s obzirom da dolazimo iz oporbe, ne znam stanje gradskog proračuna i bojim se da će me tamo dočekati mnogo kostura iz ormara. I na kraju, zaista na kraju, glasujte na izborima za župana Brodsko-posavske županije, za nastavak jednog kvalitetnog rada, za gospodina Danijela Barošića, a da listu u Novoj Gradiški glasujte za moju zamjenicu Mariju Mihaljević i za moju malenkost Davorina Slišovića kao gradonačelnika i naravno za listu za gradsko vijeće grada Nove Gradiške i za listu za županijsku skupštinu županije Brodsko-posavske. Hvala vam lijepo.